Tarik Ali. Sjene narova drveta. Prolog i prva glava. Prolog. Petericu kršćanskih vitezova sazvanih u odaje Jimeneza de Cisnerosa taj poziv u ponoć nije baš obradovao. Njihova reakcija nije imala nikakve veze sa činjenicom da je to bila najhladnija zima koju pamte. Oni su bili veterani rekonkviste. 7 godina prije te noći trupe pod njihovom komandom triumfalno su marširale u Garnatu i u ime Ferdinanda i Izabele osvojile taj grad. Nijedan od te petorke nije bio iz tog kraja. Najstariji je bio nezakoniti sin jednog monaha iz Toleda, dok su ostali bili Kastiljanci koji su se očajnički željeli vratiti u svoja sela. Svi su bili dobri katolici, ali nisu htjeli da se njihova lojalnost uzima zdravo za gotovo, čak ni kad se radilo o kraljičinu ličnom povjereniku. Znali su oni dobro kako je on isposlovao da bude upućen iz Toleda, gdje je bio nadbiskup, upokoren u Garnatu i da je bio samo oruđe u Izabelinim rukama. Cisneros je imao moć koja nije bila isključivo duhovna, ali vitezovi su znali i kako bi dvor gledao na to odbijanje da se pokore njegovoj naredbi. Petericu ljudi koji bija umotani u ogrtače, a koji su ipak drhtali od hladnoće, uvodeše u Cisnerosovu spavaonicu. Iznenadeše se kad vidiše kako ovaj isposnički živi, ali samo se zgledaše. Nisu očekivali da jedan crkveni velikodostojnik živi u odajama koji bi više priličile nekom fanatičnom svećeniku. Nisu do duše bili navikli ni na prelate koji žive onako kako propovijedaju. Jimenez ih pogleda i nasmiješi se. U glasu koji im je izdavao upute šta im je činiti nije bilo prizvuka naredbe. Vitezovi su bili sasvim zatečeni. Čovjek iz Toleda je glasno došopnuo u svojoj družini. Izabela je mački povjerila ključeve golubarnika. Cisneros nije obratio pažnju na ovu uvredu, samo je malo glasnije nastavio. Želim da vam svima bude jasno. Mene ne zanima lična osveta. Obraćam vam se sa ovlaštenjima i crkve i krune. Ovo nije bilo sasvim tačno, ali vojnici nisu imali običaj propitivati one na vlasti. Kad vidje da su njegove instrukcije u potpunosti shvaćene, nadbiskup ih otpusti. Htio je samo biti siguran da Mantija komanduje sablji. 7 godina potom, 1. dana decembra godine 1499. kršćanski vojnici su pod komandom Peterice vitezova upali u 195 gradskih biblioteka i palače za koje se znalo da kriju poznatije zbirke. Oduzeto je sve što je bilo ispisano arapskim pismom. Dan prije toga učenjaci u službi crkve nagovorili su Cisnerosa da iz svog edikta isključi 300 rukopisa. Složio se pod uvjetom da ih smjeste u novu biblioteku koju je kanio osnovati u Alkali. Tu su uglavnom bili arapski, medicinski i astronomski priručnici. Predstavljala su najznačajnija dostignuća u tim i bliskim im naukama od najstarijih vremena. Tu je bio najveći dio građe koja je sa poluotoka El-Endelus i sa Sicilije krenula put ostalih dijelova Europe da bi tamo utrla put renesansi. Nekoliko hiljada primjeraka Kur'ana uz učene komentare i teološka i filozofska razmišljanja o njegovim vrijednostima i zagonetnostima, sve urađeno u izuzetnoj kaligrafiji, uniformirani ljudi su nasumce izdvojili. Rijetki rukopisi od najveće važnosti za cjelokupnu arhitekturu intelektualnog života El-Endelusa skupljeni su bez ikakva reda na gomile i natovareni na leđa vojnika. Cijeli taj bogovetni dan vojnici su gomilali 100.000 rukopisa. Kolektivna mudrost cijelog poluotoka ležala je na starom trgu svile ispod Bab ul Ramle.
Bio je to prastari trg kojim su nekoć nagizdani maurski vitezovi jahali da bi se pokazali iza branicama svoga srca. Tu se narod okupljao, djeca na ramenima svojih očeva, amidža, daidža i starije braće bodrila svoje omiljene junake. Uzvicima oduševljenja dočekivani su tu junaci u viteškim oklopima, jednostavno toga što bijahu sultanovi ljudi. Kad bi se saznalo da je kakav vrli junak dopustio da ga neki od dvorjana pobjedi kako bi ugodio kralju, ili naprosto stoga što mu je obećana kesa puna dukata, građani Garnate su na tom trgu glasno negodovali. Bio je to svijet dobro znan po svome neovisnom duhu, brzoj misli i nespremnosti da se klanja onima nad sobom. Ovaj grad i ovo mjesto noćas je Cisneros odabrao da na njemu pokaže svoje umijeće u potpeljivanju lomača. Bogato uvezane i ukrašene knjige bile su dokaz umijeća Arapa ovog poluotoka, što je uveliko nadmašivalo standarde kršćanskih samostana. Njihov sadržaj je bio predmet zavisti učenjaka diljem Europe. O, kako je veličanstvena gomila knjiga ležala pred stanovnicima ovoga grada. Vojnici koji su od ranih jutarnjih sati zidali taj zid od knjiga izbjegavali su poglede Garnačana. Neki su od njih bili tužni, drugi gnjevni. Oči su im sjevale, lica bila puna bijesa i prkosa. Drugima je pak, dok su im se tijela lagahno njihala lijevo desno, na licu bila praznina. Jedan od njih, starac, stalno je ponavljao jedinu rečenicu koju je bio kadar izgovoriti pred tim strašnim udesom. Davimo se u moru bespomoćnosti. Neki vojnici, možda upravo zato što ih nikad ne naučiše da čitaju i pišu, shvatiše u kakvom golemom zločinu sudjeluju. Mučilo ih je to što čine. Seljački sinovi sjetili su se priča koje su im pripovijedali njihovi stari. Pripovijesti o maurskoj okrutnosti sada su se sudarale sa pričama o njihovoj kulturi i učenosti. Takvih vojnika ne bijaše mnogo, ali ona šačica je nešto značila. Prolazeći uskim sokacima, oni bi namjerno bacili poneki rukopis pred dobro zabravljene kapije. Pošto drugčije nisu umjeli prosuditi, vjerovahu da su najteži tomovi i najmudriji. Ta je pretpostavka bila pogrešna, ali njihov naum bijaše častan i dočekan sa razumijevanjem. Čim pa vojnici zamakli za ugao, kapije su se otvarale, a zakrabuljene bi se figure pomaljale, sakupljale knjige i ponovno vraćale u relativnu sigurnost brava i metalnih šipki. Na ovaj način, zahvaljujući instinktivnoj čestitosti šačice vojnika, nekoliko stotina važnih rukopisa ipak preživjelo. Potom su prebacivane preko velike vode u sigurnost privatnih biblioteka u Fesu i tako bivale spašene. Na trgu je počeo padati mrak. Vojska je skupila poveću grupu nevoljkih građana, uglavnom muškaraca. Muslimanski velikaši su sa turbanima i imami sa Ahmedijama izmiješali su se sa kalfama i šegrtima, trgovcima, seljacima, zanatlijama i sitnim preprodavcima, baš kao i sa podvodačima, kurvama i mentalno poremećenima. Sve koliko je čovječanstvo tu imalo svoje predstavnike. Iza prozora jedne palače, najpouzdaniji čuvari crkve u Rimu, sa osjećajem zadovoljstva gledali su kako na njihove oči rastu gomile knjiga. Jimenez de Cisneros je oduvijek vjerovao da se nevjernik neće moći istrijebiti sve dok se ne izbriše njegova kultura. To je podrazumijevalo sistematsko uništenje svih njihovih knjiga, jer usmjena će tradicija još nakratko opstati sve dok inkvizicija ne iščupa njihove pogane jezike. Ako ne on lično, neko će se već naći da organizuje tu neophodnu lomaču. Neko ko je svjestan toga da je jemstvo budućnosti u nepokolebljivosti i disciplini, a ne u ljubavi i obrazovanju, kako su to neprestano govorili oni imbecilni Dominikanci. A šta su to oni uopće postigli? Jimenez je bio ushićen. Bio je odabran da služi kao produžena ruka svemogućega.
I drugi bi zacijelo umjeli izvršiti ovaj zadatak, ali niko tako metodično kao on. Podsmijeh mu je iskrivio usne. A šta se moglo i očekivati od svećenstva, čiji su se opati sve do prije nekoliko stotina godina zvali Muhamed, Omer, Osman i slično. Himenez je bio ponosan na svoju čistotu. Podsmijeh koji je trpio u djetinjstvu nije imao osnova. On nije imao jevrejskih predaka. Nijedna kap kužne krvi nije tekla njegovim venama. Jedan vojnik je postavljen da stražari pred biskupovim prozorom. Himenez ga je pogledao i klimnuo glavom. Signal je potom upućen dalje ljudima sa bakljom u ruci. I vatra bijaše potpaljena. Pola sekunde je vladao tajac. Onda je dugi jauk zaparao kroz decembarsku noć, a potom se začuše uzvici. Nema drugog Boga osim Allaha i on je Allah, a Muhamed je njegov poslanik. Nedaleko od Cisnerosa jedna je grupa zapjevala, ali on nije mogao razaznati ni riječi. I onako ih ne bi razumio, pošto je jezik stihova bio arapski. Vatra se dizala u nebo, a i samo nebo bilo je nalik na zapaljeni bezdan. Iskre su u cijelom spektru lebdjele na horizontu od ilumirane kaligrafije koju su gutali plamenovi. Kao da su i same zvijezde gorko plakale. Polako, potpuno ošamućen, svijet se počeo razilaziti, sve dok jedan prosjak ne skide sve sa sebe i ne popije se na lomaču. Kakve svrhe ima živjeti bez naših učenih knjiga, začuo se vapaj iz njegovih isprženih pluća. Platit će nam za ovo, platit će za ovo što nam danas učiniše. Onda se on svijesti. Plamen ga proguta. Ljudi su plakali, šutke i puni mržnje. Suzama se ta lomača nije mogla ugasiti. Svijet se potom raziđe. Na trgu nastade tajac. Tu i tamo vatre su još dogorjevale. Himenez je koračao po pepelu, lica iskrivljena u osmijeh i planirao sljedeće poteze. Razmišljaju glasno. Kako god oni osvetu kovali u dubini svoje boli, nema im pomoći. Mi smo pobjedili, noća smo doista pobjedili. Bolje nego na poluotoku, bolje čak i od opake Izabele, Himenez je znao kakvu moć kriju u sebi ideje. Zavitla u pepeo snop spaljenih papirusa, ali nad ugarcima jedne tragedije već se nadvijala sjenka. Nastavi li ovo, govorila je Ama svojim bezubim glasom, od nas neće ostati ništa do lijepih uspomena. Pošto mu misao i koncentracija bijahu presječene, jezid se namršti i podiže pogled sa tkanine na kojoj su bile šahovske figure. Sjedio je na drugom kraju avlije, zaokupljen očajničkim pokušajima da ovlada šahovskim marifetlucima. Njegove sestre Hinda i Kulsum dobro su igrale šah. Sad su bile u garnati sa ostatkom obitelji. Jezid ih je htio, kad se vrate, dočekati sa jednim neuobičajenim otvaranjem. Pokušao je Amu zainteresirati za tu igru, ali starica se nasmijala i na samu pomisao i odbila. Zar šah nije bio 1000 puta zanimljiviji od onog tespiha što ga je neprestano okretala među prstima? I kako je to nikako nije uspijevao utuviti u glavu. Nevoljno počeo sklanjati figure. Kako su samo neobične, mislio je dok ih je brižljivo slagao u njihovu kućicu. Njegov otac je naručio da se za njega specijalno izrade. Stolar Juan je dobio uputu da ih izrezbari tako da budu gotove na njegov 10. rođendan. Prošlog mjeseca, godine hidžretske 905. koja je bila 1500. po kršćanskome kalendaru. Juanova obitelj je stoljećima služila klanu Benu Hudejl. Godine 932. glava klana Hudejlovih, Hamza bin Hudejl, izbjegao je iz Dimaška i svoju obitelj i sljedbenike doveo ovdje, na najistureniju tačku do koje je islam dopro na zapadu.
Skrasio se u podnožju jednog brda, nekih 30 km od Garnate. Tu je sagradio selo koje će postati poznato kao El Hudeil. Selo je bilo na uzvisini i izdaleka se moglo vidjeti. Oko njega su tekli planinski potoci koji bi u proljeće od otopljena snijega narasli u bujice. Na ivicama sela Hamzina su djeca obrađivala zemlju i uzgajala voćnjake. Hamza je već 50 godina bio mrtav kad njegovi nasljednici sagradiše pravu palaču. Oko nje je bila obrađena zemlja, vinogradi, bademi, naranče, narovi i dudovi, nalik na djecu okupljenu oko majke. Gotovo svaki komad namještaja, osim naravno plijena koji je Ibn Ferid nakupio ratujući, brižljivo su načinili Huanovi preci. Stolar, kao i svi drugi u selu, bio je svjestan Jezidova statusa u obitelji. Dječak je bio mjezimčan. Stoga je on odlučio da mu načini komplet šahovskih figura koji će ih sve nadživjeti. Naravno, ako Huanu pođe za rukom da nadmaši svoje najveće ambicije. Maurima su bile dodijeljene bijele figure. Kraljica im je bila plemenita ljepotica u ogrtaču, njen suprug riđobradi monarh plavih očiju, tijela pokrivenog lepršavom arapskom haljom, optočenom draguljima. Topovi su bili replike kule koja je dominirala nad ulazom u dvorac Benu Hudeila. Lovci su predstavljali Jezidovog čukundjeda ratnika Ibn Ferida, čije su slavne, ljubavne i ratničke pustolovine bile središnja tema nasljeđa ove obitelji. Bijeli popovi su načinjeni prema seoskom imamu sa turbanom na glavi. Pješaci su nevjerovatno nalikovali na Jezida. Kršćani nisu bili tek crne figure, bili su načinjeni kao čudovišta. Oči crne kraljice su sjale od zla, u okrutnom kontrastu sa minijaturnom Madonom koja joj je visila o vratu. Usne su joj bile boje krvi. Na ruci prstin u obliku lubanje. Kralj je bio izrezbaren sa pomičnom krunom koja se lahko skidala i kao da ova simbolika nije bila dovoljna, stolar ikonoklast je monarhu dodao maleni par rogova. Ova jedinstvena vizija Ferdinanda i Izabele bila je okružena jednako grotesknim figurama. Konji su imali krvave šape. Dva popa su bila u obliku sotone sa sabljama u ruci. Pozadi su im se vidjeli repovi u obliku biča. Juan nikad u životu nije vidio Jimeneza od Cisnerosa. Inače bi svako pomislio da su mu užareni nadbiskupove oči i kukasti nos poslužili kao model za tu karikaturu. Pješaci su svi bili izrađeni kao svećenici, sa kapuljačom, gladnim očima i trbusima. Spodobe inkvizicije u potrazi za plijenom. Svi koji su vidjeli šah kad je bio završen, složili su se da je Huanov rad pravo remek djelo. Jezidov otac, Omer, bio je zabrinut. Znao je da bi, ako bi ikad kakav inkvizicijski žbir vidio taj šahovski komplet, stolar bio na smrt mučen. Ali Huan je bio neumoljiv. Dječak mora dobiti taj dar. I stolarov je otac bio osuđen na otpadništvo prije nekih 6 godina, kad je otišao u posjetu rodbini u Tuli i Tuli. Kasnije će skončati u tamnici od dubokih rana koje su mu monasi zadali kažnjavajući ga za njegov ponos. Na kraju su mu iščupali i sve prste. Stari je stolar izgubio volju da živi. Mladi Huan je odlučio da im se osveti. Šahovske figure trebalo je da budu tek početak. Jezidovo ime je bilo ugravirano na dnu svake figure, a on se za njih vezao kao da su bile živa bića. Najdraža mu je, međutim, bila Izabela, crna kraljica. Plašila ga i opčinjavala istovremeno. Vremenom počeo joj se ispovijedati, povjeravati sve svoje brige, ali samo kad je bio siguran da su sami. Kad složi šahovske figure u kutiju, Jezid ponovo pogleda staricu i uzdahnu. Što li ama ovih dana toliko priča sama sa sobom? Je li moguće da je poludjela? Hinda veli da jeste, ali on nije bio sasvim siguran u to.
Jezidove su sestre čvrsto u bijesu znale svašta kazati, ali da je Ama stvarno poludjela, otac bio je našao mjesto u Maristanu u Garnati, sa starom tetkom Zehrom. Hinda je bila ljuta na Amu, jer je stalno govorila kako je vrijeme da joj roditelji nađu mladoženju. Jezid je krenuo preko dvorišta i sjeo Ami u krilo. Staričino lice, koje je već bilo samo mreža bora, još se više naboralo kad mu se nasmiješila. Svečano je odložila tespih i pomilovala dječaka po obrazu, nježno ga ljubeći. Allah te blagoslovio, bili što god pojao? Ne bih, Ama. S kim si ono malo čas pričala? Ko danas sluša staro čeljade Ibn Omer? Nisam ti ja duga vijeka. Ama nikad nije Jezida zvala po imenu. Nikad. Jer zar se nije onaj halifa što porazi i pobi unuke poslanikove kod Kerbele zvao Jezid? To je onaj Jezid koji je naredio svojoj vojsci da konje drži u džamiji u Medini, u kojoj je sam poslanik nekoć učio svoje molitve. Jezid koji se sa prezirom odnosio prema poslanikovim sljedbenicima. Izgovoriti njegovo ime bilo isto kao i prljati sjećanje na poslanikovu obitelj. Ona nije sve to mogla kazati dječaku, ali za nju je to bio dovoljan razlog da mu se obraća sa Ibn Omer, sin svog oca. Jednom joj je Jezid propitivao o tome pred cijelom obitelji. Ama je samo ljutito pogledala njegovu majku, Zubejdu, kao da je htjela kazati, ona je za sve kriva. Sve, što ne pitaš nju? Na što su se svi nasmijali, a Ama bijesna izašla iz odaje. Slušao sam te. Čuo sam te kako pričaš. Mogu ti reći šta si govorila, da ti ponovim tvoje riječi? O, sinko moj, uzdahnu Ama. Razgovarala sam sa sjenkama narova drveća. Oni će barem ostati kad mi svi odemo. Kud da odemo, Ama? Pa na nebo, dijete moje. I svi ćemo otići na nebo. Allah ti pomogao. Ti ćeš otići na 7. nebo, mladi moj mjeseče. Za druge baš nisam sigurna. A što se tvoje sestre tiče, Hinda i bint Omer, ako ju uskoro ne udaju, ona neće stići ni do 1. Ne, ona neće. Strah me je da to dijete neko zlo ne zadesi. Bojim se da je šejtani ne obuzmu i da ne osramoti svoga oca. Neka ga Bog dragi sačuva. Jezid se nasmija na misao da Hinda neće dospjeti ni do 1. neba, a smijeh mu bijaše tako zarazan da ga Jama prihvati, otkrivajući svih svojih preostalih 8 zuba. Od sve svoje braće i sestara Jezid je najviše volio Hindu. Ostali su ga i sad držali za malog. Stalno su se čudili da on uopće može sam nešto smisliti i kazati. Uzimali ga u naručje i ljubili kao da je kako mače ili kuće. Znao je da ga najviše vole, ali bio je ljut što mu nikad ne odgovaraju na pitanja. Zato ih je sve prezirao. Sve dakako osim Hinde, koja je bila 6 godina starija od njega, ali se prema njemu odnosila kao da joj je ravan. Stalno su se svađali i tukli, ali su jedno drugo opet slijepo voljeli. Ljubav prema sestri je u njemu bila tako duboka da nijedno od Aminih mističnih predskazanja njega nije ni najmanje brinulo, niti je utjecalo na njegovu ljubav prema Hindi. Hinda je bila ta koja mu je objasnila razlog posjete Amidže i Miguela, koja je srce njihove roditelje toliko uznemirila. I on je bio nesretan kad je čuo da je Miguel htio da oni svi presele u Kurtubu, gdje je on bio biskup, kako bi ih on lično preveo na katoličanstvo. Miguel je bio taj koji ih je prije 3 godine sve, čak i Hindu, odvukao u Garnatu. Jezid se opet obrati starci. Zašto naš stari Amidža Miguel ne govori sa nama arapski? Ama je bila zatečena pitanja. Stare se navike nikad ne gube i stoga ona, sasvim nesvjesno, pljunu na sami spomen Miguelova imena i počne nekako očajnički prebirati po svom tespihu,
neprestano mrmljajući svoje: nema drugog Boga osim Allaha i on je Allah, a Muhammed je njegov poslanik. Odgovori mi, Ama, odgovori! Ama pogleda dječakovo zajapureno lice. Bademaste oči su mu sjale od bijesa. Podsjeti je na svoga čukundjeda. Taj uspomena omekša i ona mu odgovori. Tvoj stari amidža Miguel govori, piše i čita arapski, ali, Amin se glas guši od gnjeva. On nam je okrenuo leđa, svemu. Jesi li ovaj put primijetio da smrdi, baš kao i oni? Jezid se opet stade smijati. Znao je da stari amidža Miguel nije bio omiljen član obitelji, ali niko do sad o njemu nije govorio sa manje poštovanja. Ama je bila sasvim u pravu. Čak se i njegov otac smijao kad je Zubejda opisivala neugodni zadah biskupov kao nešto što podsjeća na kamilu kad se prejede hurmi. Je li on uvijek tako smrdio? Naravno da nije. Amo pitanje naljuti. U stara vremena, prije no što je prodao dušu šejtanu i počeo se zaklanjati pred slikama ljudi oblivenih krvlju i zakovanih na drvene križeve, on je bio najčistiji čovjek na svijetu. Ljeti se 5 puta kupao, 5 se puta dnevno preslačio. Dobro se sjećam tih dana. Sad smrdi na konjušarnicu. A znaš li zašto? Jezid priznat da nema pojma. Da ga niko ne bi mogao optužiti da je ispod svoje mantije musliman. Smrdljivi katolici, kršćani u svijetoj zemlji bijahu čisti, ali ovi se katolički svećenici boje vode. Oni misle da će, ako se okupaju, izdati sveca kojeg oni zovu Sinom Božijim. Sad ustani i hodi sa mnom. Vrijeme je da jedeš. Sunce samo što nije zašlo. Ne možemo više čekati da se oni vrate iz Garnate. Sad se nečeg sjetih. Jesi li danas pojeo svoj med? Jezid nestrpljivo klimnu glavom. Otkad se rodio, baš kao i njegovu bratu i sestrama mu, prije svega, ama mu je niz grlo svako jutro protjerivala punu kašiku žestokog pročišćujućeg meda. Kako smijemo jesti prije nego što klanjaš akšam? Ona se namršti tek da mu pokaže kako je čula šta joj je kazao. Čuj ti samo njega. Ona da zaboravi namaz. Bože, sačuvaj i sakloni. Jezid se smijao jer se i ona smješkala, polako se pridižući i idući u hamam da uzme abdest. Jezid ostade da sjedi pod narovim drvetom. Volio je ovo doba dana, kad su se ptice počinjale bučno pripremati za počinak. Kukavice su se posljednji put oglašavale. U niši na kuli što se uzdizala nad avlijom i nad cvijetom što se prostirao s onu stranu avlije, čule su se golubice. Iznenada se svjetlo sasvim promijeni i zavlada potpuna tišina. Tamno plavo nebo postade purpurno crveno, bacajući čarobno svjetlo na snježne planinske vrhove. U avliji goleme kuće Jezid je naprezao oči da vidi prvu zvijezdu, ali nijedna se još nije bila pojavila. Da li da odjuri u kulu i pogleda kroz dvogled? A šta ako se prva zvijezda pojavi dok on još bude trčao uz stepenice? Umjesto toga Jezid zatvori oči. Osjećao se kao da mu je sva čula obasuo omamljujući miris jasmina poput hašiša i uspavao ga, a zapravo on je brojao do 500. To je bio način kojim je ubijao vrijeme čekajući da se pojavi sjevernjača. Mujezinov ezan prekinu dječaka. Ama se pojavi šepajući sa svojom hasurom, okrenu se tamo odakle sunce izlazi i poče klanjati. Baš kad se ispružila u smjeru Čabe u Meki, Jezid ugleda El Hutaja, kuhara, koji mu je kao mahnit mahao sa kao drmisane staze na ivici avlije pokazujući u pravcu kuhinje. Dječak mu otrča u susret. Šta je, patuljak? Kuhar stavi prst na usne i naredi mu da bude tih. Dijete ga posluša. Na tren
I kuhar patuljak i dijete stadoše kao ukopane. Onda kuhar prozbori. Slušaj, samo slušaj, tamo, čuješ li? Jezidove oči zasješe, a tamo u daljini čuo se nepogrešivi topot konjskih kopita i škripa kočija. Kad buka postade jača, dječak istrča iz kući. Nebo je sad bilo zasuto zvijezdama i Jezid ugleda pratnju i sluge kako pali baklje u znak dobrodošlice obitelji. Jedan je glas odzvanjao iz daleka. Omer bin Abdullah se vratio. Evo nam Omera bin Abdullaha. Upali se još baklji i Jezid osjeti još veće uzbuđenje. Onda ugleda trojicu muškaraca na konjima i stade vikati. Aba, Aba, Zuheir, Hinda, požurite, gladan sam. Svi su bili tu. Jezid je morao priznati grešku. Jedan od trojice muškaraca na konju je bila njegova sestra Hinda. Zuheir je bio u kočijama sa majkom i Kulsum umotan u čebe. Omer bin Abdullah podiže dječaka i zagrleda. Je li moj princ bio dobar? Jezid klimnu glavom dok mu je mati lice obasipala poljupcima. Prije no što su joj se i ostali pridružili u toj igri, Hinda ga zgrabi za ruku i njih dvoje otrčaši u kuću. Zašto si ti jahala Zuheirova konja? Hindino lice se uzbilju i ona na čas zastade pitajući se da li da mu kaže istinu. Odluči da ne kaže, ne želići ga uznemiravati. Ona je, bolje no iko drugi u obitelji, znala svijet fantazija u kojoj se njen mlađi brat znao često skriti. Hinda, šta je sa Zuheirom? Dobio je groznicu. Nadam se da nije kuga. Hinda se glasno nasmija. Opet si previše slušao Amine priče. Ludo jedna. Kad priča o kugi, ona misli na kršćanstvo, a to nije uzrok Zuheirove groznice. Nije ništa ozbiljno. Mati kaže da će za nekoliko dana ozdraviti. Osjetljiv je na promjene godišnjih doba. Ovo je jesenja groznica. Dođi da se okupaš s nama. Danas smo nas dvoje prvi na redu. Jezid je razočarano pogleda. Već sam se okupao i da znaš, ama kaže kako sam već prestar da bi se kupao sa ženama. Ona veli, mislim da je ama prestara. Kakve samo budalaštine priča. Istina je da priča budalaštine, ali zna mnogo više od tebe, Hinda. Jezid zastade da vidi je li ova uvreda kod njegove sestre ostavila kakvog traga, ali činilo se da to nju nije nimalo pogodilo. Onda, kad mu ona pruži ruku i krenu hitro u kuću, ugleda osmijeh na njezinu licu. On ne obrati pažnju na njenu ispruženu ruku, već prođe pored nje. Ipak uđe s njom u odaju za kupanje. Neću se kupati, ali doći ću da malo popričam sa svima vama. Odaja bijaše puna sluškinja koje su Jezidovoj majici i Kulsum pomagale da se razodjenu. Jezid se pitao što li njegova mati djeluje pomalo zabrinuto. Možda ju je putovanje iscrpilo. Možda je to zbog Zuheirove groznice. Prestao je razmišljati kad se Hinda poče svlačiti. Njena lična dvorkinja brzo skupi odjeću koju je ona razbacala oko sebe. Tri su žene potom nasapunjane i istrljane najmekšim spužvama na svijetu, onda ih poliše i bricima punim čiste vode. Potom uđoše u golemu kadu veličine malog jezera. Zahvaljujući potoku koji je prolazio kroz kuću, u hamamu je stalno tekla svježa voda. Jeste li kazali Jezidu, upita ih mati. Hinda odmahnu glavom. A šta to? Kulsum uhvati hihot. Stari Amidža Miguel hoće da se Hinda uda za Juana. Jezid se nasmija. Ali on je debeo i ružan. Hinda vrisno od sreće. Vidiš, mati, čak se Jezid slaže. Juan umjesto mozga ima tikvu. Majko, kako neko može biti toliko glup? Amidža Miguel možda jeste ljigav, ali nije budala. Kako je on mogao stvoriti tog mješanca krmeta i ovce? U tim stvarima dijete nema pravila.
Nisam baš sigurna, umješa se Kulsum. Možda mu je to Božja kazna što je prešao na kršćanstvo. Hinda podrisnu i gurnu sestrinu glavu pod vodu. Kulsum izroni bez ljutnje. Samo koji mjesec ranije ona se zaručila i bilo je dogovoreno da će svadba i ceremonija odlaska iz roditeljskog doma obave u prvom mjesecu iduće godine. Ona je mogla čekati. Njen izabranik Ibn Haris bio je neko koga je poznavala od djetinjstva. Bio je sin majčine rodice. Volio ju je od svoje 16. godine. Kamo sreće da su oni živjeli u Garnatiju mjesto u Išbiliji, ali tu se ništa nije dalo učiniti. Kad se vjenčaju, pokušat će ga uvjeriti da se presele bliže njenoj kući. Smrdi li i Juan kao Amidža Miguel? Jezidovo pitanje ostade bez odgovora. Njegova mati udare dlanima i sluškanje koje su stajale pred vratima uđuše sa peškirima i mirišljivim uljima. Dok je Jezid zamišljen gledao, tri žene obrsaše i izmasiraše uljima. Napolju se čuo Omer kako nestrpljivo gunđa, pa 3 žene brzo izađeše u odaju gdje su ih čekale njihove haljine. Jezid krenu za njima, ali ga mati s mjesta otpremi u kuhinju da prenese patuljku šta će im tačno za pola sata poslužiti za večeru. Kad Jezid krenu, Hinda mu prišapnu na uho. Juan smrti gore i od onog Džuturuma Miguela. Eto, vidiš, nije tačno da Alma uvijek griješi. Pobjednički viknu dječak izlazeći iz sobe. U kuhinji patuljak je spremao pravu gozbu. Toliko je bilo raznovrsnih mirisa da čak ni Jezid, koji je bio veliki prijatelj kuharov, nije mogao pogoditi šta je sve žgoljavi genije pripremio za večeru u znak slavlja što se obitelj sigurno vratila iz Garnate. Kuhinja je bila puna sluga i stražara, od kojih su se neki vratili sa Omerom iz velikog grada. Tako su uzbuđeno razgovarali da niko osim patuljka, koji je bio gotovo Jezidove visine, nije primijetio kad je dječak ušao. On jurnu prema djetetu. Pogodi šta sam spremio. Ne znam, ali što su svi tako uzrujani? Znači, ne možeš pogoditi. Šta, smjeste da si mi kazao, patuljak, bez vrdanja? Nesvjesno, Jezid podviknu da ga ostali primijetiše. Kuhinjom zavlada muk i samo se čulo krčkanje čufteta u golemoj tavi. Patuljak tužno pogleda dječaka. Tvoj brat, Zuhair bin Omer. On ima blagu groznicu, da nije štogo drugo. Zašto mi Hinda nije rekla? Šta je, patuljak? Moraš mi kazati. Mladi gospodaru, ja ne znam sve okolnosti, ali tvoj brat nema samo blagu groznicu. U gradu je izboden nožem nakon žestoke svađe sa nekim kršćaninom. Dobro je, samo je lakše ranjen, ali trebat će nekoliko nedjelja da mu rana zacijeli. Zaboravivši na svoj zadatak, Jezid odjuri kroz avliju i baš kad je htio ući u bratovu sobu, dočepa ga otac i podiže sa zemlji. Zuhair spava. Ujutro ćeš se s njim ispričati do mile volje. Koga je ranio, aba? Ko je to bio? Jezid je bio van sebe. Bio je vrlo blizak sa Zuhairom, sad je osjećao grižnju savjesti, što je zapostavio starijeg brata i sve vrijeme provodio sa Hindom i ženama. Otac ga je pokušao utješiti. Bio je to beznačajan incident. Gotovo nesretan slučaj. Neka me je budala uvrijedila na ulazu u kuću tvog amidže. Kako? Ništa ozbiljno. Rekao mi je kako će nas uskoro natjerati da jedemo krmetinu. Ja nas podobi nisam ni pogledao, ali Zuhair ga je plah kakav je ošamario, na što je potegao nož koji je bio pod mantijom i zabio ga tvom bratu ispod ramena. I, jesi li kaznio nitkova? Ne, sinko moj, unijeli smo tvog brata u kuću i zbrinuli ga. Gdje su bile sluge? S nama, ali ja sam im strogo zabranio da uzvraćaju na napad. Zašto, oče, zašto? Možda je Ama ipak u pravu, ništa od nas neće ostati do lijepe uspomene.
Allahu dragi, baš ti je tako kazala. Jezid klimnu, uplakan. Omer osjeti suze na sinovom obrazu i privi ga uz sebe. Jezide bin Omere, za nas više nema lahkih odluka. Mi živimo najgorije dane od kad znamo za sebe. Ovakve nevolje nismo imali još od vremena kad su Tarik i Musa zauzeli našu zemlju. A sam znaš kako je to davno bilo. Jezid potvrdi. U našem 1. stoljeću, a njihovom 8. Baš tako, dijete moje. Kasno je. Hajdemo oprati ruke i da jedemo. Tvoja mati nas čeka. Ama, koja je krišom iz ugla avlije ispred kuhinje i slušala cijeli razgovor, blagosivljala je šaptom oca i sina, dok su ulazili u kuću. Onda se spusti na seždu i poče klanjati, pri čemu ispusti čudan krik iz dna duše. Allahu, sačuvaj nas od ovih pobjesnjelih pasa i svinjojedaca. Sakloni nas od ovih dušmana istine, koji su toliko zaslijepljeni svojom vjerom da vlastitog Boga zakucavaju čivijama za komad drveta, a onda ga zovu ocem, majkom i sinom, daveći tako svoje vjernike u moru laži. Silom nas podčinjavaju i pritišću. 10.000 puta ti ime spominjem, Allahu, jer znam da ćeš nas osloboditi vlasti ovih kerova koji tolike čaršije svakodnevno upadaju kako bi nas istjerali sa praga našega. Koliko dugo bi tako nastavila, niko ne zna, ali je prekide jedna mlada sluškinja. Ohladit se večera, ama. Starica polako ustade i blago pogorena krenu za sluškinjom u kuću. Amin status među slugama je bio neodređen. Kao gospodarova dojkinja, koja se obitelji živjela od rođenja, bila je neprikosnoveni autoritet među njima. Ali time nisu bila razriješena sva protokolarna pitanja. Osim časnog patuljka koji se hvalio da je najbolji kuhar u El Endelusu i koji je tačno znao dokle i pred Amom može ići u raspravi o obitelji, ostali su u njenoj blizini izbjegavali te teme. Nije to bilo stoga što bi Ama bila obiteljski žbir. Kad bi i ona pustila jezik i ostali sluge iznenadila svojom otvorenošću, ali bez obzira na te ispade, ostalo je posluzi bilo neugodno, jer su znali kolika je njena bliskost sa gospodarom i njegovim sinovima. Ako ćemo pravo, Ama je bila krajnje kritična prema Jezidovoj majci i načinu na koji ona odgajala djecu. Kad bi samo mogla pustiti mislima na volju, završilo bi tako što bi molila Boga da gospodar uzme drugu ženu. Smatrala je da je gospodarca preblaga sa kćerima, previše velikodušna prema seljacima koji su radili na imanju, preveć popustljiva prema posluzi i njihovim mahanama, a nemarna prema dužnostima što ih je nalagala vjera. Jednom je otišla tako daleko da je umjerenu verziju svojih misli izrekla pred Omerom bin Abdullahom, naglašavajući da su upravo te slabosti i baš tako poredane gurnule islam u tjesnac u kojem se našao u El Endelusu. Omer se nasmijao i sve to ponovio svojoj ženi. I Zubejdu je zabavljala pomisao da ona oličava sve slabosti islama u El Endelusu. Smijeh što je večeras odzvanjao iz trpezarije nije imao nikakve veze sa Amom i njenim pretjerivanjima. Šale su bile pouzdan znak da je svima prijao patuljkov večerašnji jelovnik. Običnim danima je obitelj jela umjereno. Tad nije bilo više od 4 jela i činije punije slatkiša, nakon čega bi bilo posluženo svježe voće. Večeras im je poslužena bogato začinjena pečena janjetina, zec kuhan u prevrelom soku od grožđa sa crvenim paprikama i cijelim česnima bijeloga luka. Čufteta punjena smeđim tartufima, koje su se doslovno topile u ustima. Malo tvrđa čufteta pržena u ulju od korijandra i poslužena sa trokotima od tjestenine začinjene čilijem i spremljene u istom ulju. Golema posuda puna mesa na kostima u sosu boje šafrana. Činija pržene riže, malehne klepe i 3 razne salate. Od šparoga pa od tanko sječena luka, paradajza i krastavca,
posute travama i sokom od svježeg limuna i najzad sitni grašak u jogurtu sa malo mljevene paprike. Smijeh je izazvao Jezid kad je, pokušavajući da iz kosti isiše srž, to uradio tako da je završila u očevoj bradi. Hinda je zapljeskala dlanovima i dvije su sluškinje ušle u trpezariju. Mati ih je zamolila da očiste sto i ogromne količine nepojedene hrane odnesu, pa da se i same ugoste. I još nešto, kažete Patuljku da nećemo večeras kušati njegove slatkiše i kolače od sira. Nek nam spremi samo šećerne trske. Nek ih potopi u ružnu vodicu. Požurite, vrijeme je za počinak. Za malog Jezida je već bilo prekasno. Zaspao je na podu, naslonjen na jastuk. Ama, koja je to i očekivala, uđe u sobu, stavi prst na usne da im stavi do znanja kako ima da budu tihi, jer Jezid spava. Nažalost, bila je prestara da ga podigne i uzme u naručje. Ta je misao rastuži. Omer instinktivno shvati šta je prošlo kroz glavu njegove dojkinje. Sjeti se svoga djetinjstva, kad mu skoro nije dala da stane nogom na zemlju, pa se njegova mati brinula da nikad neće prohodati. Omer ustade, nježno podiže svoga sina i odnese ga, dok ga je ama u stopu pratila, sa pobjedničkim osmijehom na usnama. Ona presvuče dječaka i stavi ga u postelju, provjerivši jesu li organi na svome mjestu. Omer je bio zamišljen kad se vratio svojoj ženi i kćerima da s njima uživa u slatkom od šećerne trske. Začudi ga kad ga je sjećanje na to kako ga je ama prije toliko godina znala uzeti u naručje i staviti u postelju. Navede na misao da je godina koja tek što je počela zapravo već blizu svome kraju. Kraju barem za Benu Hudejl i njihov način života. Kraju, pravo govoreći, za islam u El Endelusu. Zubejda, osjetivši promjenu njegova raspoloženja, pokuša mu prodrijeti u misli. Gospodaro moj, odgovori mi na jedno pitanje. Ometen njenim glasom on je pogleda i prazno joj se nasmiješi. U vremenima poput ovih, šta je najvažnije? Preživjeti ovdje najbolje što umijemo ili ponovo razmisliti o ovih posljednjih 5 stoljeća našeg postojanja i u skladu s tim planirati budućnost? Ne znam šta bih ti kazao. Ja znam, objavi Hinda. U to sam uvjeren, odvratio je otac. Kasno je, a i bit će dana za ovakve razgovore. Vrijeme je protiv nas, oče. I to ti vjerujem, dijete moje. Blagoslovljene bile, kćeri moje. Lahka vam noć. Selam alejk, oče. Hoćeš li i ti skoro upita ga Zubejda. Samo koji časak. Treba mi svježeg zraka. Koji minut nakon što su otišle, Omer ostade sjedeći zaokupljen mislima, zureći u praznu trpezu. Onda ustade i bacivši deku preko ramena, odšeta u avliju. Prođe ga drhat od svježeg zraka, mada nije bilo mraza, i on se dobro umota i stade koračati gore dalje. U kući se počeše gasti svjetiljke, pa mu preostade da korake mjeri prema zvijezdama. Jedini zvuk je bio žubor potoka, koji je u avliju ulazio s jednog ćoška, napajao šadrvan u sredini, da bi onda oticao na drugom kraju. Da su vremena bila sretnija, on bi ubrao mirisne cvjetove jasmina, zavio ih nježno u muslinsku maramicu, poprskao vodom da ostanu svježi i potom ih položio na Zubejdin jastuk. Ujutro bi još bili svježi i mirisni. Večeras su mu takve misli bile vrlo daleke. Omer bin Abdullah je razmišljao, a slike koje su mu izlazile pred oči bile su tako snažne da mu se cijelo tijelo počelo tresti. Zamislio je vatreni zid. Uspomene na tu ledenu noć nahorpile su svom snagom. Nezaustavljive suze mu obliše obraze i zaustaviše mu se u bradi. Pad Garnate prije 8 godina označio je kraj rekonkviste. Oduvijek je bilo jasno da će do toga doći i ni Omer,
niti njegovi prijatelji nisu bili naročito iznenađeni. Ali uvjeti predaje jamčili su muslimanskim vjernicima, koji su predstavljali najveći dio građana, kulturne i vjerske slobode pod obavezom da priznaju vlast kastiljanskih vladara. Na papir je, uz prisustvo svjedoka, stavljeno da muslimani Garnate neće biti proganjani niti ometani u obavljanju svojih obreda. Dopustit će im se da govore i uče arapski i da proslavljaju svoje svetkovine. Da, mislio je Omer, to je Izabelino svećenstvo obećavalo kako bi se izbjegao građanski rat, a mi smo im vjerovali. Kako smo samo bili slijepi. Mora da su nam mozgovi bili zatrovani alkoholom. Kako smo samo mogli povjerovati njihovim slatkim riječima i obećanjima. Kao vodeći uglednik u kraljevstvu, Omer je bio prisutan kad je sporazum potpisan. Nikad neće zaboraviti kako su ispratili posljednjeg sultana Ebu Abdullaha, onoga što su ga Kastiljanci zvali Boabdil, na putu za Al-Pujaras, gdje ga je čekala palača. Sultan se osvrnuo i još jednom bacio pogled na grad, nasmiješio se Al-Amri, a onda duboko uzdahnuo. To je bilo sve. Ni riječ nije izgovorio. A šta se imalo reći? Njihova povijest u El Endelusu stigla je do svog konca. Sporazumijevali su se pogledom. Omer i njegovi sljedbenici bili su spremni prihvatiti poraz. Najzad, kako ga je Izubejda neprestano opominjala, nije li povijest islama puna uspona i padova raznih kraljevstva? Nije li i sam Bagdad pao u ruke nepismenih Tatara? Usud pustinje, sudbina nomada, okrutnost sudbine, riječi poslanikove. Islam će ili biti univerzalan ili ga neće biti. Pred očima mu se iznenada ukaza smrknuto lice njegova amidži, njegovoga amidži, Mikala el Malika, amidži, biskupa Kurtube, smrknuto lice sa kojeg bol nikad nije silazla i nije se dala skriti ni bradom, niti lažnim osmijesima. Amine priče o Mikalu kao dječaku uvijek su završavale sa "u njega je ušao šetan" ili "on ti je ko česma koju šetan zavrće i odvrće". Uvijek je to izgovarala sa ljubavlju i nježnošću da bi naglasila kako je nevaljalo dijete Mikal bio. Najmlađi i najdraži sin, baš kao Jezid. Pa kako je onda sve krenulo naopako? Šta je to Mikal doživio da ga natjera na bijegu u Kurtubu i da postane Miguel? Podrugljivi glas starog amidže još je dojokivao u Omerovoj glavi. Znaš šta ne valja u tvojoj vjeri, Omere? Nama je sve bilo potaman, kršćani su se morali uvući u svaku poru rimskog carstva, to ih natjeralo da radi ispod žita, pod zemljom. Rimske katakombe su bile njihov teren. Kad su najzad pobjedili, već su uspjeli postići priličnu solidarnost među svojim ljudima. A mi? Poslanik Mirnek je s njim poslao je Halda bin Velida da osvaja mače. O da, osvajao je i pokoravao. Srušili smo 2 carstva. Sve nam je to padalo pred noge. Držali smo arapske zemlje, i Perziju i Bizant. Drugima nije išlo tako lako, a? Pogledaj samo nas. 7 stoljeća smo u El Endelusu, a opet nismo uspjeli sagraditi nešto trajno. Nije sve do kršćana, Omere. Ima tu i naše krivice, i u našoj krvi. Da, amidža Mikal, to jest Miguel, greška jest i naša, ali kako da o tome sada mislim? Jedino što ja sad vidim je onaj vatreni zid i zadovoljno lice onog strvinara koji slavi pobjedu. I mene zova kletva. Taj prokleti pop dojuruje u našu Garnatu po Izabelinom nalogu. Vještičin podanik poslan ovamo da je oslobodi zloduha. Mora da ga je dobro poznavala. On je bez sumnje znao šta njoj treba. Zar ne čuješ njen glas? Oče, šapće mu svojim glasom lažnog vjernika. Oče, brinuo me oni nevjernici u Garnati. Nekad mi dođe da ih razapnem na krst kako bi ih natjerala da krenu stazom pravovjerja.
Zašto je poslala svog Himeneza u Garnatu? Ako baš toliko vjeruju u nadmoć svoje vjere, što ne vjeruju u sudu samih vjernika? Zar si zaboravio zašto su poslali baš Himeneza u Garnatu? Zato što su smatrali da nadbiskup Talavera ne radi kako treba. Talavera je htio da nas pobijedi argumentima. Naučio je arapski da bi čitao naše mudre knjige. Naložio je svećenstvu da isto učini. Preveo je njihovu Bibliju i katekizme na arapski. Tako su i pridobili ponekog od naše sabraće, doduše ne previše. Zato su i poslali Himeneza. Sve sam ti ovo već rani kazao, moj dragi biskupe, ali se već zaboravio. Šta bi ti uradio da su se u svom lukavstvu dosjetili da tebe imenuju za nadbiskupa Garnate? Koliko bi ti daleko otišao, Mikal? Koliko, Miguel? Bio sam prisutan kad je Himenez pokušao nadmudriti naše kadije i naše učene ljude u teološkoj raspravi. Trebao si biti tamo. Jedan bi dio tebe bio ponosan na naše mudrace. Himenez je bistar, inteligentan je, ali tog je dana nije uspio nadmudriti. Kad mu je Zegri bin Musa odgovarao tačku po tačku i kad su mu aplaudirali čak i neki svećenici iz Himenezove pratnje, velečasni se razbjesnio. Tvrdio je da je Zegri uvrijedio djevicu Mariju, iako je naš prijatelj samo pitao kako je moguće da je ona ostala djevica nakon što je rodila Isaa. Valjda i tebi jasno da je pitanje samo slijedilo određenu logiku, ili vam vaša teologija brani da prihvatate opće poznate činjenice. Naš je Zegri tada odveden ovdje za mučenje i tamo tako okrutno mučen da je pristao prijeći na kršćanstvo. Tada smo svi razišli, ali ne prije no što sam ja uhvatio Himenezov pogled. Činilo se da je baš u tom trenutku spoznao kako je to jedini način da preobrate naš narod. Sutradan su naredili da svi izađemo na ulicu. Himenez de Cisneros, Allah mu sudio, objavio rat našoj kulturi i našem načinu života. Samo tog dana ispraznili su sve naše knjižnice i podigli visoki zid od knjiga u Bab ul Rambli. Spalili su našu kulturu, spalili su 2 miliona rukopisa. Trag 8 stoljeća je u jednom danu zbrisan, nisu spalili sve. Ipak oni nisu barbari, već nosioci drugčije kulture koje su htjeli zasijati u El Endelusu. Vlastiti su ih liječnici preklinjali da poštede 300 rukopisa, uglavnom medicinskih. S tim se Himenez složio, jer je čak i on znao da je naše poznavanje medicine mnogo naprednije od svega što je kršćanski svijet znao. Eto, taj vatreni zid mi je, Amidža, stalno pred očima. Ispunjava moje srce strahom za našu budućnost. Lomoča u kojoj su nestale naše knjige jednog će dana uništiti sve što smo stvorili u El Endelusu, uključujući i ovo seoce koje izgrađuju naši stari i u kojim smo se ti i ja igrali kao djeca. Kakve sve to veze ima sa lahkim pobjedama našeg poslanika i brzim širenjem naše vjere? To je bilo prije 800 godina, biskupe, a zid od knjiga je spaljen prošle godine. Zadovoljan što je iz ove rasprave izašao kao pobjednik, Omer bin Abdullah se vratio u kuću i uđe u ženinu spavonicu. Zubejda još nije bila zaspala. Vatreni zid, Omere. On sjede na postelju i klimnu glavom. Ona mu položi ruku na rame i uzmaknu. Boli me napetost u tvojim ramenima. Dođi, lezi da te oslobodi muke. Omer uradi šta je tražila, a njene ruke, prave radilice, nađeše tačke na tijelu. Tačke su bile tvrde kao obluci, a njeni prsti su i tako masirali da su se počele topiti i ona osjeti kako se napeti dijelovi tijela počinju upuštati. Kad ćeš odgovoriti Miguelu oko Hinde? Šta djevojka veli? Radije bi se za konja udala. Omerovo se raspoloženje s mjesta promijeni. Glasno se nasmija, uvijek imala ukusa. Pa eto ti i mog odgovora. Ali šta ćeš kazati njegovoj svetosti? Kazat ću mu, jedini način kako Juan da dođe do ženska je da se zapopi i koristi ispovjedaonicu.
Zubejda se zahihota sa olakšanjem. Omer je opet bio najstariji. Uskoro će biti sasvim svoj. Nije bila u pravu. Zid knjiga je i dalje bio u plamenu. Nisam siguran da će nas pustiti da živimo u El Endelusu ako ne pređemo na kršćanstvo. To da se Hinda uda za Juana je šala, ali budućnost Benu Hudejla, oni što su sa nama dijelili život, radili stojićima, to je ono što me duboko brine. Niko ne zna bolje od tebe da ja nisam vjernik. Ona tvoja praznovjerna dojkinja zna to jako dobro. Ona našem jeziku govori da mu je mati bogohulnik, mada se ja pretvaram. Postim za Ramazan. Ali svima je jasno da ti klanjaš i postiš da ostaneš vitka. To bar nije tajna. Rugaj mi se koliko ti volja, ali jedino što je važno je sreća naše djece, a ipak... Omer se opet uozbilji. Da. A opet nešto se u meni buni protiv čina prelaska na tuđu vjeru. Nekako sam uznemirena, gotovo bijesna kad na to pomislim. Radije bih umrla, nego da se prekrstim i pretvaram da jedem ljudsko tijelo i pijem ljudsku krv. Odvratan mi je kanibalizam njihovih obreda. To je vrlo duboko u meni. Sjećaš li se kako su zapanjeni Saraceni bili kad su križari počeli peći svoje zatvorenike žive i jesti njihovo meso? Razbolim se kad na to pomislim, ali to izvire iz njihove vjere. Kako si ti čudna žena, Zubejda bint Kudus. U istom dahu veliš kako ti je jedino važna sreća naše djece i odbijaš jedino što bi im moglo osigurati da ostanu na svome ognjištu gdje su njihovi stari živjeli. Kakve to veze ima sa srećom? Sva naša djeca, čak i mali Jezid, spremna su se dići na oružje protiv Izabelinih vitezova. Kad bi ti i dozvolio Miguelu da slomi tu tvoju sumnjičavu pamet, kako ćeš ubijediti svoju djecu? Za njih bi tvoj pristanak na križ bio jednako težak udarac kao i vatreni zid. To je političko, a ne duhovno pitanje. Razgovarat ću sa Stvoriteljem kao što sam oduvijek činio. U pitanju je samo privid. A kad ti kršćanski uglednici dođu na slavlje, hoćeš li jesti krmetinu s njima? Da, ali nikad desnom rukom. Zubejda se nasmija, ali i ona bi zatečena. Osjeti da je on blizu odluci. Vatreni zid mu je pomutio Vrlo brzo će i on krenuti Miguelovim stopama. Opet je iznenadi. Rekao li ti ikad šta je nas nekoliko stotina pjevala one noći kad su nam oni uništavali sve naše? Ne. Zar si zaboravio da ni riječi nisi prozborio 7 dana nakon što si došao iz Garnate? Nisi se čak ni Jezidu htio obratiti ni jednom riječju. Molila sam te i molila, ali te nisam bila kadra navesti da riječ izustiš. Nije to bitno. Plakali smo kao djeca te noći, Zubejda. Da su se naše suze mogle nekako uputiti kamo treba, uspjeli bismo ugasiti vatre. A onda sam se iznenada uhvatio kako pjevam nešto što sam kao mladić naučio. Onda začuh takvu huku i shvatih da nisam jedini koji zna pjesnikove stihove. Taj osjećaj solidarnosti me ispunio snagom koja me nikad više nije napustila. Govorim ti ovo jednom za svagda, da upamtiš da se ja od svoje volje neću pokrstiti. Zubejda zagrli svog muža i nježno mu poljubi očne kapke. Kako glase ti stihovi? Omer uhvati dah i počeo šaptati. Papir možete spaliti, ali ne i ono što je na njemu, jer to mi leži na srcu. Kud god krenem, tudi ono pođe. Počine gdje i ja stanem i u mezar će sa mnom poći. Zubejda se sjeti. Njen privatni učitelj, rođeni sumnjičevac, ispričao joj je tu pripovijest stotinama puta. Stihove je napisao Ibn Hazm, rođen prije 5 stoljeća, baš kad je svjetlo islamske kulture počelo osvjetljavati neki od najmračnijih jazbina europskog kontinenta. Ibn Hazm, najugledniji i najbolji pjesnik u cijeloj povijesti El Endelusa. Povjesničar i biograf koji je ispisao 400 tomova.
Čovjek koji je bio posvećen istinskom znanju, ali se nije divio ničijoj ličnosti. Njegovi žestoki napadi na zagovornike ortodoksnog islama doveli su do toga da mu je bilo zabranjeno klanjati džumu u velikoj džamiji. Pjesnik je izrekao ove riječi kada su muslimanski vjerski službenici javno zapalili neka njegova djela u Išbiliji. I ja sam o njemu slušao, ali ispostavilo se da nije bio u pravu, zar ne? Inkvizicija ide korak dalje. Ne zadovoljava se spaljivanjem ideja, oni spaljuju nešto su ih stvorili. Ima tu neke logike, jer svako novo stoljeće donese napredak. Ona sa olakšanjem uzdahnu, sigurno da njen muž neće prenagliti sa odlukom zbog koje bi se cijelog života kajao. Pomilova ga po glavi da ga umiri, ali on je već spavao. Koliko god se trudila, Zubejda nije mogla umiriti misli i natjerati se da zaspi. Misli su je sad odlutale na sudbinu najstarijeg sina Zuheira. Srećom, rana nije bila ozbiljna, ne ovaj put, ali sa njegovim neukrotivim karakterom i žestinom sve je bilo moguće. Garnata je bila previše opasna. Najbolje rješenje, mislila je Zubejda, bit će da on oženi njenu najdražu nećakinju, Kadiju, koja je sa obitelji živjela u Išbiliji. Bili bi lijep par, a i selu je trebalo jedno veliko slavlje i velika obiteljska svadba sad je bila jedini način da se nešto izvede, a da se ne isprovociraju vlasti. U tim bezaslenim mislima na sutrašnja zadovoljstva ona zaspa.